U večerašnjem dnevniku donosimo. Na bazenima Kantrida od 22. do 26. lipnja 2016. održat će se Europsko juniorsko prvenstvo u sinkroniziranom plivanju, na kojem će sudjelovati 300 učesnika iz 22 europske države. U prostoru riječkog Jadrangalenskog laboratorija djelatnici su se danas priključili akciji dobrovoljnog darivanja krvi, koje je provedeno u organizaciji Crvenog križa Rijeke. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno vedro, temperature zraka uvečer do 25, noć do 22 stupnja. U srijedu nastavak vedrog i vrućog vremena uz temperature zraka koje će se kretati od jutarnjih 19 do najviših dnevnih čak 30 stupnjeva. Puhat će slab sjeveroistočni vjetar. Na bazenima Kantrida od 22. do 26. lipnja održat će se Europsko juniorsko prvenstvo u sinkroniziranom plivanju, na kojem će sudjelovati 300 učesnika iz 22 europske zemlje. Nakon otvaranja ovog kompleksa bazena 2008. godine, Rijeka imala veliku čast da 2010. odmah organizira u 50-metarskom bazenu zapravo prvenstvo Europe u kratkim bazenima. To je zapravo bila jedna odskočna daska jer je bazen postao i grad Rijeka je postao prepoznat po fenomenalnom objektu koji imamo za vodene sportove. Nakon toga se nekako išlo redom i Lena je ove godine povjerila gradu Rijeci fenomenalna natjecanja i juniorsko sinhro europsko prvenstvo i u skokovima za vodu europsko prvenstvo i sveučilište, dobro, sveučilište igre nisu pod Finom, ali isto jedna velika čast. I ono što je bitno, Lena je povjerila dva mastera za otvoreno plivanje prvenstvo i za vaterpolo, govorimo za prvenstvo za veterane. Zadovoljni Rijekom, odnosno plivačkim kompleksom, vodeći su ljudi Hrvatskog saveza sinkroniziranog plivanja. No zbog čega je to natjecanje jako važno? Zato jer još uvijek učimo. Znači, ovdje imamo najbolje reprezentacije praktički skoro iz cijelog svijeta, jer Europa je jaka u sinkroniziranom plivanju, što znači da ćemo uživo moći pratiti natjecanje, trening tih djevojaka, što je za naše plivačice jako bitno, da one vide kako se i sinkroplivačice i pripremaju iza bazena, što se događa, i svi skupa zapravo učimo u svemu tome. Kako u europskim razmjerima, odnosno puno većih država, trenutno kotiraju hrvatske sinkroplivačice? Mi smo negdje u sredini. Znači, djevojke ostvaruju sve bolje i bolje rezultate. Mi se nadamo možda i ulasku u finale, to što znači među 12 najboljih ekipa, iako je to stvarno teško ostvariti među ovako jakim federacijama. Ali evo, na zadnjem europskom prvenstvu za seniorke u Londonu, djevojke su ušle u finale i u finalu su bile predzadnje. Znači, poboljšavamo se. U Rijeku je stigao i veliki prijatelj Rijeke, jedan od čelnih ljudi, Lena. Sva naša natjecanja pod okriljem Lena jednako su nam važna, pa tako i ovo koje će se održavati u Rijeci, gdje će mlade generacije sportašica koje predstavljaju budućnost sinkroplivanja privlačiti pozornost javnosti i publike, te pokazati svoju strast i želju za uspjehom. To nam je posebno važno jer bez svih tih generacija mladih natjecateljica sve ovo ne bi imalo smisla. U prostoru riječkog Jadrangalenskog laboratorija djelatnici su se danas priključili akciji dobrovoljnog darivanja krvi, koja je provedena u organizaciji Crvenog križa Rijeke. Ovo je zapravo drugo izdanje Jegele kapljice, naše akcije, interne akcije dobrovoljnog darivanja krvi, znači za zaposlenike Jegela i Adria Laba, koja je naša tvrtka kćer. I evo, moram priznati da zaposlenici reagiraju izvrsno, odaziv je jako dobar i evo, trudit ćemo se iz godine u godinu nastaviti ovu korporativnu prije svega akciju, gdje zapravo djelatnicima omogućavamo da sa radnog mjesta pristupe darivanju, zapravo ne trebaju ići na odjele za transfuziologiju i na taj način zapravo nekako sve više i više ljudi se odlučuju, pa čak i prvi puta u nekakvoj srednjoj i starijoj dobi ipak darivati krv, što je uspjeh. Jeste li zadovoljni odazivom, kako djelatnici reagiraju? Je, odaziv je dobar, međutim evo sad smo u jednom tjednu kada ima dosta praznika, pa su si neki uzeli nekakve kolektivne godišnje odmore, pa je nešto manje nego prošle godine, ali evo, bitno je da mislim da ćemo imati jedno 20-25 doza prikupljenih krvi, što je u svakom slučaju dobro. Osim što su vrijedni i kreativni u svom poslu, djelatnici Jadrangalenskog laboratorija nisu zaboravili i na humanost. Redovito se odazivaju akcijama darivanja krvi. Ovo je moja drugo darivanje krvi u sklopu JGL kapljice. I
Zašto misliš da je to potrebno činiti? Pa prvenstveno zato što znate da ste u svakom trenutku pomogli nekom koja je krv potrebna. I još moja krvna grupa je nula negativna, tako da sam univerzalni donator, tako da zasigurno u svakom trenutku je, će biti iskorišteno. Koliko znaš tvojih prijatelja ili poznanika koji isto tako to čine? Pa znam za sigurno 10 njih. Da. Odazivom darivatelja zadovoljni su svi, organizatori pa i sami djelatnici koji su se odazvali pozivu Crvenoga križa. Ovo je već 7. put. Krenuo sam još od srednje škole kad sam napunio 18 godina. Zašto misliš da je to potrebno? Pa imao sam slučajeve kad sam bio operiran pa sam ja trebao primiti krv, pa isto tako je humano da se i drugima da krv koje moraju primiti. Namjeravaš li to i dalje činiti? Da, naravno. Koliko god mogu. Riječ je o umjetničkoj instalaciji nazvanoj Crna kutija, koju su već imali prilike vidjeti građani Zagreba, Beograda i Sarajeva. O paviljonu su jučer u Pulskoj komunalnoj palači govorili gradska pročelnica za kulturu Jasmina Nina Kamber i predsjednik Pulskog gradskog vijeća Robert Cvek, budući da je grad pokrovitelj događaja. Uz Ministarstvo kulture, Istarske kulturne agencije i Uljanik grupe, jedan od pokrovitelja je i Srpski kulturni centar u Istri, u čije ime govorio Milan Rašula. Paviljon je osmišljen u društvu arhitekata Istre, u čije ime govorila Helena Sterpin. Paviljon o Jasenovcu se referira na dva događaja iz travnja 1945. Radi se o dva proboja logoraša, prvi pod vodstvom Ante Bakotića, za kojim je krenulo 670 zatočenika, od kojih je preživjelo njih 89. U proboj su pošli i logoraši Kožare, koja je bila dio Jasenovačkog logora, a od njih 167 do slobode je stiglo samo 12 ljudi. Paviljon svojim izgledom, građom pa i mirisom prenosi stravu logora smrti. Evo izjava. Paviljon je u biti, rekli bi da na prvo je vrlo skroman, ali to nije slučajno. Znači, on evocira memoriju, tipična logorska arhitektura, nažalost. Znači, sačinjen je od jelovih dasaka koje su površinski paljene. Stoga evocira i te nesretne događaje koji su se zbili toga kobnog dana. Znači, vi ćete osjetiti miris te paljevine, miris tog drva, osjetit ćete vlagu te zemlje koja će biti postavljena unutar paviljona. Grad Pula se na jedan poseban način sjeća i žrtava Jasenovca u povodu obilježavanja dana antifašizma i rekao bih da u vrijeme kada se razno razne ljudi, delegacije prebrajaju ko će s kim otići i iskazati pijetet žrtvama, Pula, žitelji grada Pula i Istarske županije na zaista jedinstveni način pokazuju šta je ono što bi trebalo istisnuti iz glava ljudi, okrenuti se jednom humanom pristupu, okrenuti se onim vrednostima koje je grad Pula ugradila u svoje temeljne akte, a to je antifašizam, multikulturalnost, multietičnost i multikonfesionalnost. Spomenimo na kraju da će se u Puli dan antifašističke borbe sutra obilježiti prigodnim programom koji počinje na Porta Rati u 10 sati. Sanacija ulice započela je početkom ove godine, s tim da Štinjanci na to čekaju već nekoliko desetljeća. Na tom se mjestu prije 30 godina, dakle daleke 1986. gradila vodovodna mreža, te je tom prilikom ulica raskopana i kamene ploče više nikad nisu vraćene u prvobitno stanje. Ulica je proteklih mjeseci kameno opločena u dužini od 130 metara od raskrižja sa ulicom Varoš do priključka na ulicu Selo. Sanacija prometnice podrazumijevala je i rekonstrukciju dotrajale vodovodne mreže te nove kanalizacijske priključke za kućanstva. Obnovljenu ulicu svečano je otvorio pulski gradonačelnik Boris Miletić i najstariji stanovnik Šaliža, 83-godišnji Anton Dajčić. Prvi čovjek grada smatra da je posao obnove dobro obavljen.
Mislim da su prije svega zadovoljni mještani Štinjana. Meni je drago da smo uspjeli taj povijesni Sališ, jednu, rekao bih, emotivnu vezu građana ovog naselja sa ovom ulicom konačno urediti. Dakle, uređena je kompletna infrastruktura i normalno nakon toga je vraćen stari sjaj, dakle, kamenih ploča na ovom području. Uredili smo bili ovu malu placu, sad je uređen, dakle, i sam Sališ i vjerujem da su ovi mještani zadovoljni, to nam je najbitnije. Gradonačelnika je u ime mještana pozdravio predsjednik mjesnog odbora Štinjana Dušanko Babić, a događaj su prigodnim programom uveličala djeca tamošnjeg dječjeg vrtića Dado. Sališa koštala je gradski proračun 1,6 milijuna kuna, a radove je izvela tvrtka TGT Adriatic. Više su kao tamo negdje 60-ih godina, kad su onako seksi koke znale ljeti nositi čizmice. Ajde, baby. Svi oni koji su se sinoć odlučili odmoriti od europskog nogometnog prvenstva i političkog cirkusa, mogli su sinoć na glavnom gradskom trgu u Puli forumu uživati u romantičnom i besplatnom koncertu akademskog glazbenika Bruna Krajcara i poznate filmske glumice Mile Elegović. Bio je to njihov drugi zajednički koncert pod nazivom Jednog ljeta u Puli. Njihovo druženje na bini potiče na kreativnosti i donosi mnogo improvizacije i interakcije, što i privlači širu publiku. Velika je želja da koncert postane tradicionalan uvod u najljepše godišnje doba. Pa meni je radost i veselje da mogu sa Milom dočekati ljeta u Puli, kao i onog ljeta i lani kad smo snimali jedan prekrasan spot i... Odbrojavat ćemo da kao novu godinu ćemo čekati ljeta. To će postati velika tradicija. Dolazit će turisti zbog toga u Pulu i tako, evo. To je to, Milela. Mislim da smo najvažnije rekli. Svakom danu daje šansu da mi bude najbolje. Dobro jutro ne dopušta loša vijest da poklaj. Pozitiva, benvenuta, negativa, bye bye. Svima želim brdo sreće, svima želim sve naj. Pozitiva, benvenuta, negativa, bye bye. Tako je poznati duo publiku oduševio domaćim i stranim pjesmama. Na repertuaru je bila njihova zajednička pjesma Jednog ljeta u Puli, koju je Bruno posvetio svom rodnom gradu.
Krajcar je za ovu priliku premijerno izveo pjesmu posvećenu pokojnom ocu, a za svoju kolegicu kazao je kako uz veliki glumački talent posjeduje i glazbeno-pjevačko znanje. 45-godišnja Zagrepčanka to je i dokazala pulskoj publici prošlog ljeta u Areni u mjuziklu Mama Mia. Jako sam sretna da smo uspjeli preživjeti još jednu godinu i dočekati evo, sutrašnji prvi dan ljeta. Ne mogu započeti ljepše ljeto nego koncertom sa svojim dragim kolegom Brunom Krajcarom. Večeras ćemo se Puli predstaviti malo drugačije u jednom kabaretskom ozračju. Tako da i to na ovom divnom mjestu. Augusto Hrab nije moglo ljepše, vrijeme je divno, uživam. Podsjetimo kako će Bruno Krajcar ovo ljeto zabavljati publiku u Savičenti 8. srpnja sa Davorom Radolfijem i 17. srpnja je koncert sa pratećim sastavom u Balama. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na Kvarneru danas prevladava pretežno vedro vrijeme. U 13 sati temperature zraka iznosile su u Malinskoj, Rabu i Malom Lošinju 24, Rijeci i Senju 25 stupnjeva. Tlak zraka 1021,6 hektopaskala, vlažnost 51%, puše slab jugoistočni vjetar. I do kraja dana na Kvarneru će se zadržati pretežno vedro. Temperature zraka uvečer do 25, noć do 22 stupnja. U srijedu nastavak vedrog i vrućeg vremena uz temperature zraka koje će se kretati od jutarnjih 19 do najviših dnevnih čak 30 stupnjeva. Puhat će slab sjeveroistočni vjetar. Nastavak sunčanog i temperaturno vrućeg ljetnog vremena i u srijedu od jutarnjih 19 do najviših dnevnih 29. I večer i noć biti će vrući. Temperature zraka neće se do kraja dana spuštati ispod najmanjih 26 stupnjeva.